Pozdrav, dragi sedmaši. U današnjoj lekciji ćemo pričati o kretanju životinja. Ono životinjama omogućuje pronalazak hrane, partnera za razmnožavanje ili bijeg od neprijatelja. A danas ćemo malo više naučiti na koje načine se kreću kralježnjaci, odnosno sisavci, ptice, gmazovi, vodozemci i ribe. No, ajmo krenuti od početka. Većina životinja su pokretni organizmi. Oni se odlikuju takozvanom dvobočnom simetrijom. To znači da se tijelo može zrcalno podijeliti na dva jednaka dijela, lijevi i desni. No, postoji još i takozvana zrakasta simetrija. Kod takvih životinja se kroz tijelo može provući i više ravnina simetrije. I oni su uglavnom ili sjedilački ili polusjedilački organizmi. Primjeri za takve životinje su, na primjer, zvjezdača, crvena moruzgva ili meduza. Svi kralježnjaci, pa tako i mi ljudi, imaju unutarnji potporni sustav koji čini kralježnice i ostale kosti. Unutarnji potporni sustav ima veliku prednost. On ne ograničava rast, jer kosti kao žive strukture rastu zajedno sa ostalim dijelovima tijela životinje. I to je razlog zašto baš najveće životinje pripadaju skupini kralježnjaka. A osim kostura, za kretanje su važni i mišići. Oni su aktivni pokretači tijela. Razlike u načinu kretanja kralježnjaka su nastale zbog prilagodbi različitim staništima. Sisavci su najraznolikiji razred kralježnjaka. On obuhvaća oko 4500 vrsta u čak 28 vrlo različitih redova. Pa tako su i njihovi načini kretanja raznoliki. Naravno, većina ih se kreće po tlu. No i primjerice jednootvori, surlaši i neki glodavci poput štakora i nutrije su odlični plivači. A sirene izgledaju mnogo spretnije u vodi nego na tlu. Sisavci koji cijeli svoj život provode u vodi su naravno kitovi. Neki sisavci su zavladali i zrakom. To su donekle kožuškari i naravno šišmiši. Kožuškari su vam vjerojatno poznati kao leteće vjeverice. No zašto sam rekla da su samo donekle zavladali zrakom? Iako bi se iz naziva dalo tako zaključiti, one zapravo ne lete, nego klize po zraku. I to se može opisati samo kao produženi skok. Jedini sisavci koji su građom tijela prilagođeni za let su šišmiši. Let im omogućuje letnica, to je kožica koja je razapeta između prstiju, nogu i trupa, te tanke i vrlo lagane kosti. Evolucija sisavaca je započela na kopnu. Pa tako su i preci kitova koje danas poznajemo živjeli na kopnu. Njihovi prednji udovi su se postepeno preobrazili u peraje, a zadnji su zakrždali. Kitovi baš poput riba imaju vretenast oblik tijela kojim omogućuju da lakše savladavaju otpor vode. Glatka i skliska površina tijela dodatno smanjuju otpor vode, a kretanje kitova u vodi olakšava i uzgon. To je sila kojom voda djeluje na tijela uronjena u nju i podiže ih prema površini. Ptice su razred kralježnjaka koje obuhvaća oko 9600 vrsta koje većinom lete. A kako bi ptica mogla poletiti, ona mora biti čim lakša. U svrhu toga ima šuplje kosti kako bi njezina masa bila manja. I naravno da ima snažne mišiće kako bi mogla pokretati krila i savladati otpor zraka. Osim toga je prekrivena sa perjem, pri tome maleno paperje štiti od hladnoće, a letno perje joj služi, kao što ime već kaže, za let. No, vjerojatno znate da postoje ptice koje su neletačice. Noj je vjerojatno najpoznatija ptica neletačica. No, isto tako i pingvini svoje krila ne koriste za let, već za plivanje i ronjenje. Smatra se da su velike ptice neletačice, poput noja, emua ili nandua, živjeli u staništima kojima su imali malo prirodnih neprijatelja, te su unatoč malim krilima, a zahvaljujući velikom tijelu i snažnim nogama kojima su udarali neprijatelje, uspjeli opstati. Ptice često lete u jatu, prije čemu se jedinke izmjenjuju na prednjim i stražnim položajima, odnosno lete u takozvanoj V formaciji. To im omogućuje da se povremeno odmore, jer ptice koje su na prednjim položajima moraju savladati puno veći otpor zraka. Na taj način ptice štede energiju. A energiju im osigurava povećani broj mitohondrija na kojima se odvija stanično disanje. I sastav krvi utječe na oslobađanje energije.
Krv ptica, koje su dobri letači, je bogata eritrocitima koje prenose kisik do stanice. Jeste li možda primijetili da su mišići patke puno crveniji od mišića kokoši, koje je puno slabiji letač? Razlog zašto kod piletine pričamo o bijelom mesu. Većina predstavnika gmazova se kreće po tlu. Čvrste kosti spojene s globovima i jaki mišići omogućuju pokretanje nogu, koje su uglavnom postavljene po strance, zbog čega se tijekom kretanja gmazovi oslanjaju na trbuh, kažemo da gmižu. Zmije i neki gušteri poput sljepića i blaura nemaju razvijene noge pa se kreću isključivo savijanjem tijela. Zbog čvrstog i teškog oklopa, kornjače se kreću znatno sporije odnosno na ostale predstavnike gmazova. Brojne kornjače žive u vodi gdje za plivanje koriste plivače kožice između prstiju. A kod morskih kornjača udovi su se čak preobrazili u peraje. Život u vodi im je prednost jer zbog djelovanja uzgona u vodi lakše nose svoj teški oklop. Krokodili su gmazovi prilagođeni životu u vodi i na tlu. Na kopnu gmižu, a u vodi plivaju, pri čemu im pomaže spljošteni rep koji koriste kao veslo. Znanstveni naziv za razred vodozemaca je amfibija, što bi u prevodu značilo dvostruki život. Vodozemci su građom tijela prilagođeni kretanju po tlu i u vodi. Duge stražne noge prilagođene su skakanju po tlu, a plivače kožice između prstiju stražnih nogu prilagodba su plivanju u vodi. Ribe su brojem vrsta najbrojniji razred kralježnjaka. One su građom tijela potpuno prilagođene plivanju. Kako bi se uspješno kretale kroz vodu, ribe su razvile brojne prilagodbe, na primjer njihov oblik tijela, koje nazivamo vretenasti. Vretenasto tijelo je prekriveno sluzavom kožom i ljuskama koje su posložene poput crijepova na krov. One čine površinu tijela glatkom, te se tako smanjuje otpor vode pri plivanju. Kretanje ribama omogućuju peraje i mišići, koje su kod riba kolutičavo raspoređeni. Udove riba, odnosno peraje, im naravno služe za kretanje, no ujedno mogu obavljati i drugu funkciju, kao što je, na primjer, kod ovog beta borca privlačenje suprotnog spola ili upozorenje na otrov. Kod ribe razlikujemo parne i neparne peraje. Neparne peraje su leđna, repna te podrepna peraja, a parne peraje su prsne i trbušne peraje. Njih nalazimo sa obje strane tijela. U kretanju riba naravno sudjeluju kostur i kosti. Ribe prema vrsti koštanog tkiva dijelimo na koštunjače i na hrskavičnjače. 99% svih riba spada u koštunjače, na primjer tuna ili šara. A ribe poput morskih pasa, raže i himere imaju kostur koji je izgrađen od hrskavičnog tkiva i njih ubrajamo u tzv. Hrskavičnjače. A kako je koštano tkivo veće gustoće i teže od hrskavičnog tkiva, koštunjače, koje su evolucijski mlađa skupina riba, su razvile plivači mihure. Organ koji sprječava da riba potone. Kada je napunjen plinom, riba se u vodi podiže, a kada je prazan, riba tone. Dugo se mislilo kako se hrskavičnjače nikada ne smije zaustaviti, odnosno moraju se cijeli život kretati kako ne bi potonule. To naravno nije točno. Iako hrskavičnjače nemaju plivači mihur, one imaju jednu drugu tajnu. Imaju naime jetru koja je bogata sa uljem. Ulje koje u jetri je manje gustoće od vode. Vjerojatno ste već primijetili kako kapljice masti uvijek plutuju na jug. I tako ta masna jetra hrskavičnjačima pomaže pri plivanju na određenoj dubini vode. Život u vodi ima brojne prednosti. Primjerice, zbog velike gustoće vode, u njoj djeluje veći uzgon nego u zraku. Stoga voda daje potporu tijelima koja su u nju uronjena i čini ih prividno lakšima. Razlog zašto upravo najveće životinje na svijetu žive u vodi. Dragi se naši, ukoliko imate bilo kakvih pitanja, molim vas da ih postavite u formu i čujemo se u sljedećoj video lekciji.